Jednu želju možete izreći prije odlaska. Mogu? Možete? A da ja rečem živjeti. Živjet ćete. I smrt onda više nikad ne dolazi. Smrt uvijek dolazi, pa pita koja je to posljednja želja. A da mi uvijek rećemo živjeti. Na kraju se čovjek umori i sam kaže umrijeti. A ja velim ljubiti. Kako vam drago? I biti ljubljena.